dali mi poslanci na sebo, hristi dali mi poslanci na sebo. Povučo, Dikić!
Prvo želim čestitati Kroaciji rođendan i čestitke uputiti predsjedniku Giletu i upravi kluba Kroacija i hvala velika što ste nas pozvali. Hvala što ste bili cijelo vrijeme podrška naša. Hvala Jakici na ovako lijepoj promociji, hvala na podršci. Želim reći, nisam ja najviše potegao, to on mene voli, pa zato kaže, to je lijepo od tebe, ali potegli su ovi mališani, ove djevojke i ove žene pred kojima su veliki nastupi, jer su imali veliku ljubav da ovo napravi večeras i da se svakom klubu Bosanske Posavine daju na raspolaganje da učestuju i uveličaju njihova slavlja. Naime, ovo je se spontano pošlo na inicijativu našeg predsjednika Bone Bošnjaka, zatim gradonačelnika Vandića, i onda su svi klubovi rekli zašto ne bi mi imali svoj klub i evo Bogu hvala, spontano, malo po malo. Naime, prvi nastup je bio, morat ćete Jakica ispraviti, na finalima kupa Hrvatske nogometne lige na Šmelcu, gdje je ovaj kut još neosnovan, porođajne boli podnio i nastupio za Ravne Brčko, kojim čestitam na pobjedi. Kut broji nekih 130 članova, od kojih je polovica folkloraša, zatim ima tu dramske sekcije koje ste uspjeli vidjeti. Sve je bilo, ako mi vjerujete, za samo 4-5 proba. I evo, ja im se zahvaljujem i neću vam uzimati vremena više, jer ima tu. Hvala mojim timu koji je pomogao da ovo sve napravimo. Tu su Vito, Petar, Niko, Beli, Zdenaš, ako se nekoga preskočio, Josip, Mato, nemojte se ljutiti. Hvala vam svima i lijepo i ugodno večer. Hvala Jakica. Hvala Boža legendo, od srca, da je više ovakvih ljudi, bilo bi više i klubova i naših hrvatskih klubova.